Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli na 12. svečanost dodjele nagrade Zlatna bilanca. Za sve one koji nas prvi put prate, podsjetimo se o kakvoj nagradi riječ. Dakle, Zlatna bilanca je nagrada koju FINA 12. godinu zaredom dodjeljuje najuspješnijim hrvatskim tvrtkama. Nagradu dobivaju najuspješniji poduzetnici u pojedinoj djelatnosti prema pokazateljima profitabilnosti, likvidnosti, zaduženosti, aktivnosti i ekonomičnosti. Danas ćemo ukupno dodijeliti 16 nagrada. 12 zlatnih bilanci najuspješnijim poduzećima u pojedinim djelatnostima te središnju nagradu Zlatnu bilancu sveukupnom pobjedniku. Najbolje među najboljima koji uz ispunjavanje ostalih kriterija ima i najvišu ocjenu financijskog rejtinga u protekloj godini. Također po prvi put dodijelit ćemo nagrade u još 4 nove kategorije. Za najuspješnijeg novog poduzetnika, za najuspješnijeg dugovječnog poduzetnika u prošloj godini, potom za najvećeg poduzetnika po ukupnom prihodu i za najuspješniju banku u 2019. A naš domaćin ovoj dodjeli je predsjednik uprave FINA-e Dražen Čović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i gledateljima koji nas ovim putem prate, a prije svega poduzetnicima zbog kojih smo se ovdje i našli. Na početku se želim zahvaliti Vladi Republike Hrvatske na dugogodišnjem pokroviteljstvu ovakve jedne manifestacije. Kao što znate, FINA već godinama Zlatnom bilancom nagrađuje poduzetnike za poslovanje u prethodnoj godini sa ciljem razvoja i unapređenja poduzetničke klime, a prije svega kroz nagrade najboljima i najuspješnijima za poslovanje u prethodnoj godini. Imali ste vrlo stroge kriterije, je li tako? Podsjetimo se koji su to kriteriji koji su važni da bi se ušlo u izbor za Zlatnu bilancu. Dakle, u izbor su ušli oni poduzetnici koji su poslovali 12 mjeseci u 2018. i 2019. godini, koji su poslovali s dobiti u te dvije godine, koji su imali 20 i više zaposlenih lani, dakle 2019. koji su imali vrijednost temeljnog kapitala od najmanje 20.000 kuna lani, koji su imali promet, odnosno ukupan prihod od najmanje 1 000 000 kuna u 2019. Potom koji su imali udjel poslovnih prihoda u ukupnim prihodima u 2019. od najmanje 80%, koji su krajem prošle godine imali vrijednost aktive od najmanje 500.000 kuna. Dakle, vrlo zahtjevni kriteriji. Koliko stvari poduzetnika ih je zadovoljilo? Preko 136.000, odnosno točnije 136.260 poduzetnika je predalo godišnje financijske izvješće, temeljem čijih podataka mi računamo sve podatke za Zlatnu bilancu. Mi smo ih u uži izbor uzeli 2,9%, odnosno 4.008 u 4 kategorije. Mikropoduzetnika, malog poduzetnika, srednjeg poduzetnika i velikog poduzetnika. Znamo svi kako je ova godina. Covid kriza je učinila svoje. A kako je bila prošla, za koju stvari dodjeljujemo nagrade? Prošla godina je bila izvrsna godina. Prošla godina je rekordna godina poslovanja hrvatskog gospodarstva, što, kao što vidite, pokazuju i svi pokazatelji. Možemo reći da je hrvatsko gospodarstvo raslo preko 10% u ukupnim prihodima, da je rasla dobit hrvatskih poduzeća nešto ispod 6%, da su rasle vrlo snažno investicije u materijalnu i nematerijalnu imovinu 15%, a rastao je izvoz preko 6%. Dakle, odlični pokazatelji za 2019. Ove godine će biti, čuli smo, nešto teža situacija. Amerikanci imaju stvari kao glavni kriterij uspješnosti gospodarstva broj novostvorenih radnih mjesta. Kako tu stoji? Također rekordno. Dakle, kao što sam malo prije rekao, FINA od 2002. godine prati pokazatelje zaposlenosti hrvatskog poduzetništva i možemo reći da su hrvatski poduzetnici prošle godine zapošljavali najveći broj zaposlenika. Bilo ih je gotovo 970.000. Također možemo i reći da je tim radnicima isplaćena 4,2% veća plaća, odnosno da je masa plaća u ovoj rekordnoj poslovnoj godini rasla 4,2%. Eto, odlični pokazatelji za lanjsku 2019. godinu, a predlažem da zajedno pogledamo kako je ove rezultate komentirao potpredsjednik Vlade i ministar financija Zdravko Marić. Poštovane dame i gospodo, dozvolite prije svega da sve lijepo pozdravim i izrazim svoje zadovoljstvo što i ove godine mogu sudjelovati u 12. po redu Zlatnoj bilanci, tradicionalnoj nagradi financijske agencije FINA-e, koja i na taj način slavi i veliča poduzetništvo i gospodarstvo u Republici Hrvatskoj. Dodijelit će se nagrade u 16 kategorija, 12 već možemo reći tako i tradicionalnih, a dodatne 4 koje su uvedene za ovu godinu sigurno će još dodatno osnažiti i ovakav jedan vrijedan događaj. Mislim da se svi skupa možemo složiti da su okolnosti značajno drugačije nego svih ovih proteklih godina, pa zato između ostaloga i ne možemo se naći
osobno, nego na ovaj način putem live streaminga Fininog YouTube kanala. Jedni drugima šaljemo poruke, ali mislim da su poruke izuzetno značajne i važne. 2019. godine hrvatsko poduzetništvo i gospodarstvo ostvarilo zaista sjajne rezultate. Uz rast BDP-a na ukupnoj godišnjoj razini zabilježeni su redom podaci i pokazatelji o rastu zaposlenosti, rastu prihoda, rastu izvoza, rastu dobiti, rastu investicija i ono što je najvažnije, rastu zaposlenosti, još jedan put ću reći, i rastu plaća. To su sve pokazatelji koji su pokazali da je hrvatsko gospodarstvo snažno, međutim u isto vrijeme okolnosti koje su nastupile ove godine, pandemija koronavirusa, pred nas sve skupa stvara jedan dodatni i pritisak, ali isto tako i izazov. Ove godine smo svi fokusirani kako i na koji način što lakše, brže, bezbolnije prebroditi zaista krizu bez presedana. Mislim da ste svi itekako svjesni da je hrvatska vlada od samog početka pokazala da se sa ovakvom krizom i ovakvom pandemijom hvata u koštac na odgovoran, adekvatan i ono što je vrlo važno, pravovremen i valjan način. Od mjera koje su prije svega vezane za očuvanje radnih mjesta u gospodarstvu, preko mjera koje se tiču funkcioniranja zdravstvenog sustava i svega onoga što je važno da naše društvo i gospodarstvo preživi ovakve okolnosti, je itekako nešto što treba spomenuti. Do sada je preko 7 milijardi kuna izravnih potpora za isplatu radnih, za isplatu dijela plaća za očuvanje radnih mjesta isplaćeno. Međutim, ono što predstoji ispred nas su također neki dodatni i novi izazovi. Očekivanja za ovu godinu su pad gospodarske aktivnosti. Već iduće godine očekujemo rast, međutim ne toliki rast koji će u potpunosti kompenzirati ovaj pad. Na nama je da zajedničkim snagama iznađemo način da taj oporavak i faza oporavka bude što kraća, što brža i opet ću reći i bezbolnija. Da ovakvu jednu krizu, koja ujedno može biti i treba biti i šansa za jednu čistu i pravu transformaciju hrvatskog gospodarstva i pravi iskorak, vrlo brzo vidimo, učinimo svi skupa i da na svakoj od sljedećih zlatnih bilanci dalje sladimo poduzetništvo i gospodarstvo i isto tako govorimo o pozitivnim pokazateljima koji su se dogodili u prethodnoj godini. Želim prije svega na kraju također čestitati svim laureatima, svima onima koji su nominirani, koji su svojim radim, vrijednim i predanim radom doprinosili svim ovim dobrim pokazateljima 2019. godine, poglavito njihovim zaposlenicima, jer oni su zapravo onaj ključna snaga hrvatskog gospodarstva. Posebne naravno čestitke svima onima koji su dobitnici ovih 16 vrijednih nagrada i svima skupa želim svako dobro u našem današnjem i budućem radu, kao što sam i rekao, da zajedničnim snagama iznađemo način da i prebrodimo ovu krizu i izađemo iz nje još i jači. Svako dobro želim svima i sve vas lijepo pozdravljam. Eto, vidjeli smo razmišljanje čuvara državne blagajne, potpredsjednika vlade, ministra financija Zdravka Marića. Moram ovdje reći da FINA, osim svoje temeljne djelatnosti, često pomaže onima kojima je pomoć najpotrebnija. Koje ste akcije imali u zadnje vrijeme? Točno. FINA se ponaša kao društveno odgovorna kompanija, prije svega prema lokalnoj zajednici u kojima poslujemo, a i onima kojima je to najpotrebnije. Budući da zlatnu bilancu danas, ovu zbog korona krize, imamo ovakvim uvjetima, novac koji je namijenjen za veliku manifestaciju koju mi inače imamo. Namijenili smo donaciji kliničkoj bolnici u Klaićevoj, u kliničkoj bolnici u Klaićevoj ulici, da sa posebnom naznakom za poboljšanje uvjeta boravka roditelja čija se djeca u istoj toj bolnici liječe. Znači, umjesto velike dodjele, novac ide u Klaićevoj. Točno. Odlična akcija. Pogledajmo film kako to izgleda u dječjoj bolnici u Klaićevoj ulici. Želim se kao prije svega zahvaliti tvrtci FINA na društvenoj odgovornosti i na pomoći koja nam je od izuzetnog značaja, posebice u ovim uvjetima. Naime, Klinika za dječje bolesti Zagreb kao središnja i centralna klinička dječja ustanova tercijalne razine nacionalnog je karaktera i u ovoj bolnici zbrinjavaju se i zdravstvenu skrb dobivaju djeca iz naravno Zagreba, Zagrebačke županije, ali i svih dijelova Republike Hrvatske i regije. Ova godina je za nas, kao i za većinu drugih, izuzetno izazovna. Dakle, uvjetima pandemije, nakon toga vrlo brzo potresa gdje je jedna zgrada bolnička jako oštećena. U toj zgradi nam je odjeli dječje kirurgije, ostali smo bez 79 postelja dok se ne obnovi ta zgrada. Uvjetima poplavljivana prostora, naravno svaka pomoć nam je izuzetno bitna.
Unatoč svim tim okolnostima, cilj i misija klinike da sva djeca dobiju potrebnu zdravstvenu skrb, da zdravstvena skrb i naši mali pacijenti ne bude narušena okolnostima u kojim se nalazimo. Stoga kontinuirano kao bolnica Prijatelj djeteta pokušavamo i hvala Bogu i uspijevamo zadržati onaj standard zdravstvene skrbi koji je na razini moderne zapadnoevropske dječje bolnice. Stoga nam je ova donacija FINA, ova pomoć i društvena odgovornost izuzetno bitna, izuzetno važna, pogotovo u ovim momentima. Dakle, ovom donacijom uspjeli smo dići razinu kvalitete smještaja naših malih pacijenata i roditelja. Dakle, pokušavamo i opremili smo kliniku na način da djeca i roditelji mogu biti zajedno zbrinuti u prostorima klinike, dakle rooming in, dakle i namještaj i krevetići za djecu, ali i postelje za roditelje, dakle u svim onim prostorima klinike gdje je potrebno i gdje je zahtjev da bude veći standard smještaja i boravka djece. Naravno, javni prostori bolnice, čekaone i ti prostori gdje je bitno da to bude riješeno na primjeren način. Eto, dame i gospodo, vidjeli smo da će donacija FINA biti iskorištena za zajednički boravak roditelja i djece u dječjoj bolnici u Klaićevoj. A nama je stigao trenutak kada ćemo otkriti tko su dobitnici ovogodišnje dodjele nagrada Zlatna bilanca. Prvo dodjeljujemo Zlatnu bilancu za najuspješnije poduzeće u djelatnosti poljoprivrede, šumarstva i ribarstva. Evo i nominacija. Tri su tvrtke nominirane, a dobitnik prve ovogodišnje Zlatne bilance je Ugor d.o.o. iz Rijeke. Tvrtka Ugor d.o.o. osnovana je 1993. godine. Temeljna djelatnost je lov male plave ribe, koja se pretežno izvozi u Italiju, ali plasira se i u tvornice za preradu ribe, potom za veleprodaju, te za potrebe prodaje na ribarnicama. Pristupanjem Hrvatske Europskoj uniji, Ugor raste u skladu s promjenama i sve većim potrebama kupaca. Uvodi modernizaciju opreme, prateći sigurnost i zaštitu svojih djelatnika. Lani ih je bilo 43. Čestitke prvom današnjem laureatu, a pozdravimo i direktoricu tvrtke Tamaru Cvitan. Zahvaljujemo se FINA-i na nagradi Zlatna bilanca i osvojeno prvo mjesto u 2019. godini, koja nas je ugodno iznenadila, te je potvrda uspješnog poslovanja firme, kao i poticaj za daljnji rad. Za uspješnost poslovanja zaslužno je dobro vodstvo, kao i svi djelatnici. Ukupan ulov ribe u 2019. godini iznosio je 2670 tona, od čega je 940 tona išlo za izvoz. U 2019. godini brojimo 4 ribarska broda. To su Golovik, Srdela, Grup i Adria i 43 djelatnika. Od toga imamo 32 ribara i ostalih 11 djelatnika kao podrška na kopnu. I ova nagrada nam je lijepa potvrda uspješnog poslovanja. Hvala FINA. Čestitke tvrtki Ugor i laureatu u prvoj našoj današnjoj kategoriji, a mi idemo i do druge kategorije, to je Zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u 2019. u djelatnosti rudarstvo i vađenje. A evo i nominacija. A dobitnik Zlatne bilance ove djelatnosti je Radlovac DD iz Orahovice. Radlovac DD je jedna od najstarijih aktivnih tvrtki u Republici Hrvatskoj. Naime, ima tradiciju dugu 114 godina u proizvodnji i oplemenjivanju tehničkog kamena. Kvaliteta proizvoda od dijabaza i dolomita kontinuirano se prati i unapređuje, a isporuka kamena za dvije svjetske kompanije, Rockwool Adriatic i Knauf Insulation, te mnogobrojne domaće i strane građevinske firme, najbolja su potvrda kvalitete. Stručna radna snaga predviđena s 15 visokoobrazovanih stručnjaka i moderna tehnologija omogućuje maksimalno iskorištavanje sirovine uz
najmanju moguću devastaciju i onečišćenje zraka i vode po načelima održivog razvoja i kružne ekonomije. Inače, Radlovac je i dobitnik mnogobrojnih priznanja, među inima 11 zlatnih kuna i 2 zlatne bilance, dakle ovo im je treća po redu. Pozdravimo predsjednika uprave Radlovca Nenada Sabljaka. Lijep pozdrav svima. Zahvaljujem se FINA-i na ovome priznanju. Ovo nam je već treća zlatna bilanca, pa već pomalo sumnjamo da negdje ne grešimo. Zahvaljujemo se Hrvatskoj državi što nam je omogućila da puno radimo. Zahvaljujem se svojim djelatnicima i kompanjonima koji su sve ovo stvorili i napravili. I na kraju zahvaljujem se dragom Bogu što nam je dao snage i pameti da sve ovo možemo izdržati. Živjeli. Čestitke na trećoj zlatnoj bilanci, a mi smo došli i do treće kategorije. To je zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u 2019. u prerađivačkoj industriji. Evo i nominacija. A dobitnik zlatne bilance u prerađivačkoj industriji su stari znanci i dugogodišnji laureati HS Produkt iz Karlovca. HS Produkt osnovan je 1991. godine u Ozlju. Početkom 2001. nakon uspjeha njihovog najpoznatijeg pištolja HS-2000 na svjetskom tržištu te značajnih zahtjeva za povećanjem proizvodnje, svoje proizvodne pogone premještaju u Karlovac gdje se nalaze i danas. Od 2001. godine tvrtka je proizvela i prodala preko 5 milijuna pištolja diljem svijeta, a najviše u Sjedinjene Države, što je najveći rast prodaje pištolja u svijetu te najbrži rast izvoza pištolja jedne tvornice. Inače, tvrtka nudi i vojni program, konkretno jurišnu pušku VHS-2 u NATO kalibru, koja zajedno s bacačem granata te optičkim ciljnikom predstavlja modern sustav za opremanje vojnika ili policajca. HS Produkt danas ima preko 20 međunarodno priznatih i zaštićenih patenata, a u tijeku je i razvoj novih proizvoda koji će činiti okosnicu proizvodnje u idućim godinama. Pozdravimo zajedno direktora tvrtke Željka Pavlina. Zahvaljujemo se na ovom priznanju od FINA-e. To je, ako se dobro sjećam, treće priznanje nagrada od FINA-e koju su mi dobili kao firma HS Produkt. Dobili smo jednu za ukupno najbolju firmu i jednu isto za prerađivačku i najbolju firmu prerađivačku industriju kao i ove godine. I evo, to nam je veliko priznanje, pogotovo što je to nagrada za 2019. godinu, koja nije za nas definitivno bila najbolja godina u zadnjih nekoliko godina, ali zato mi je zadovoljstvo da već sada znamo da su rezultati ove godine usprkos krizi daleko premašili prošlu godinu, pa evo možda se iduće godine budemo vidjeli. Čestitke laureatu. Evo, lijepo je čuti da neko u jeku COVID krize ostvaruje bolje rezultate nego 2019. Mi smo korak po korak stigli do četvrte kategorije, to je zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u 2019. u djelatnosti opskrba električnom energijom, plinom, parom i klimatizacija. Evo i nominiranih tvrtki. A dobitnik zlatne bilance ove djelatnosti je HEP Proizvodnja d.o.o. Riječ je o trgovačkom društvu u sastavu HEP Grupe koja gospodari svim elektranama koje su u 100% vlasništu HEP-a. Proizvode električnu energiju hidroelektranama, termoelektranama i fotonaponskim elektranama, te toplinsku i električnu energiju u termoelektranama i bioelektranama toplanama. Oni su zaduženi za održavanje svih elektrana te pružanje pomoćnih usluga operatorima za siguran i pouzdan rad elektroenergetskog i toplinskog sustava. Naravno, čestitke svim zaposlenima u HEP Proizvodnje. Mi odmah prelazimo na petu kategoriju. To je zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u 2019. godini u djelatnosti prijevoza i skladištenja. Evo i nominacija. A zlatnu bilancu dobiva tvrtka Jadranska vrata iz Rijeke. Tvrtka Jadranska vrata Adriatic Gate Container Terminal osnovana je 2001. godine u Rijeci kao tvrtka kći Luke Rijeka, a iste godine postaje koncesionar kontejnerskog terminala na Brajdici. Međunarodna korporacija International Container Terminal Service 2011. godine postaje strateški partner i većinski vlasnik tvrtke, a od tada tvrtka djeluje kao uspješno javno-privatno partnerstvo. Cilj joj je Rijeku učiniti strateškom lukom za kontejnerski promet tržišta srednje i jugoistočne Europe. Pozdravimo direktora financija Marina Ramešu.
U ime društva Jadranska vrata zahvaljujem se na ovome priznanju za ostvarene rezultate u 2019. godini. Ti rezultati su plod jednog napornog dugogodišnjeg rada mnogih ljudi, kako sa terminala, tako i iz našeg okruženja. Siguran sam da će nam ova nagrada biti jedan dodatni podstrek daljnjem razvoju i rastu kompanije, što je u interesu kako i naravno kompaniji, tako i našem okruženju, gradu, pa i cijeloj državi prometnom pravcu. Transport je, kao što znamo, jedan od integralnih kotačića u razvoju gospodarstva jedne države, a osobito države na takvom geostrateškom položaju kakvom je Hrvatska. Još jednom se zahvaljujem i želim svima sigurnu i uspješnu narednu godinu. Hvala. Čestitke laureatu, a mi smo stigli, dame i gospodo, i do šeste kategorije. To je zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u 2019. godini u dvojnoj djelatnosti. S jedne strane to je trgovina na veliko i malo, ali u toj kategoriji je popravak motornih vozila i motocikala. A nominirane tvrtke su... Dobitnik nagrade u ovoj kategoriji je HM Hennes & Mauritz iz Zagreba. HM je kreativna modna tvrtka utemeljena 1947. godine. Danas je to globalna kompanija s više tisuća zaposlenika koji poslužuju milijune kupaca. Posluje po konceptu moda i kvaliteta po najboljoj cijeni te vrijednostima koje se zasnivaju na temeljnom poštovanju prema svakom pojedincu i uključuju čvrsto vjerovanje u zaposlenike. A upravo njima, dakle svim zaposlenicima HM-a, čestitamo od srca na ovoj nagradi. I odmah prelazimo na film o FINI i ulozi FINE u hrvatskom gospodarstvu. FINA je vodeća hrvatska tvrtka na području pružanja financijskih i elektroničkih usluga. FININE poslovne aktivnosti odvijaju se na području cijele Hrvatske, zahvaljujući razgranatoj mreži poslovnica. Na ovaj način osiguravamo pristupačnost, te kvalitetnu i brzu uslugu klijentima diljem zemlje. Financijska agencija pod ovim imenom djeluje od siječnja 2002. godine, ali iza sebe ima poslovnu tradiciju dugu 60 godina. FINA je razvila niz naprednih usluga koje pokrivaju svaki segment sigurnog i modernog financijskog poslovanja i poslovne inteligencije. FININ e-servisi pojednostavljuju poslovanje i poslovne procese. Zajedno sa ostalim uslugama povjerenja, prvi smo u Hrvatskoj započeli izdavati digitalne certifikate koji su danas nezaobilazna infrastruktura u bilo kojoj elektroničkoj komunikaciji i elektroničkom poslovanju općenito. FINA je univerzalno čvorište hrvatskog gospodarstva koje podupire njegov razvoj te podržava procese i usluge bez kojih nijedan moderan poslovni sustav ne može poslovati. FINA je dugogodišnji pouzdani partner državi u realizaciji strateških projekata. Uspostavili smo i sustav kojim smo omogućili kartično plaćanje javnih davanja, kao i sustav START, elektroničko pokretanje poslovanja, u kojem smo u potpunosti digitalizirali sve korake u tom procesu. Time smo pokretanje poslovanja poduzetnicima učinili bržim, jednostavnijim i jeftinijim. Ponosni smo što među partnere u poslovanju ubrajamo sve banke, Hrvatsku narodnu banku te veliki broj poslovnih subjekata i institucija svih oblika i veličina. FINA ima veliko iskustvo u pružanju platnih usluga. Upravitelj je nacionalnog platnog sustava NKS-a i platnih infrastruktura kao što je Euro NKS. Dokazanu pouzdanost i brzinu u financijskim uslugama u ovoj 2020. godini dižemo na još višu razinu uvođenjem novog instant platnog sustava koji provodi međubankovne transakcije u svega nekoliko sekundi, 24 sata dnevno, 365 dana u godini.
FINA je središnje mjesto pouzdanih informacija o poslovanju poslovnih subjekata i lider na tom tržištu. Već više od 30 godina pružamo bonitetne informacije u Republici Hrvatskoj. Na temelju podataka iz registara i drugih dostupnih informacija, FINA izrađuje niz proizvoda koji su dostupni putem web servisa i putem razgranate mreže poslovnica, a najpoznatiji od njih je internetski servis InfoBiz. Osiguravamo informatička rješenja za projekte od nacionalne važnosti. Poslovna rješenja i sustavi koje razvijamo i implementiramo pružaju čitav niz informatičkih i sigurnosnih mogućnosti koje poslovanje u 21. stoljeću čine izvedivim. Pred nama svima je bezbroj prilika da zajedno napredimo način na koji poslujemo te da budemo nositelji pozitivnih promjena u javnom i poslovnom okruženju Republike Hrvatske, te da rješavamo brojne izazove koje digitalno društvo, digitalna ekonomija, novi digitalni financijski sustav nosi, te da iskoristimo snagu i mogućnosti novih tehnologija i novog načina rada. FINA ozbiljno pristupa svim tim zahtjevima i u narednom razdoblju još će ambicioznije nastaviti već svoj započeti put digitalne transformacije, te ga prije svega vidimo kao priliku da FINA u narednom razdoblju postane pokretačka snaga i ključan nositelj digitalizacije cjelokupnog našeg društva kroz primjenu sveobuhvatnih rješenja kojima se podupire učinkovito poslovanje te digitalna transformacija javnog sektora kroz pružanje izvrsnih proizvoda i usluga kako za financijsku industriju, poslovni sektor i širu javnost, te na taj način želimo ubrzati transformaciju na novo digitalno gospodarstvo. Poštovani gledatelji, mi nastavljamo s dodjelom nagrada Zlatna bilanca. Na redu je sedma kategorija, to je Zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u 2019. u građevinarstvu. A evo i nominacija. A dobitnik Zlatne bilance u djelatnosti građevinarstva je Iver d.o.o. iz Čepina. Tvrtka Iver je obiteljska tvrtka osnovana 2012. godine, specijalizirana je za radove u visokogradnji, a posjeduje kvalificirani kadar i opremu za obavljanje tih poslova. U svom kratkom vijeku je bila uspješna u projektima te postala brzo rastuća građevinska tvrtka koju čine pretežno mladi ljudi. Čestitamo naravno laureatima i pozdravljam predsjednika uprave Ivera Ivana Dumančića. Izuzetno sam ponosan što su naši rezultati prepoznati od strane FINA te nagrađeni Zlatnom bilancom. Ovim putem se zahvaljujem svim našim djelatnicima, kako u uredima, tako i na terenu, radi ovog uspjeha koji se nadam će biti stimulans za daljnje rezultate. Čestitke laureatu, a mi nastavljamo Zlatnom bilancom za najuspješnije poduzeće u 2019. u djelatnosti opskrba vodom, uklanjanje otpadnih voda, gospodarenje otpadom te djelatnosti sanacije okoliša. Nominirani u ovoj kategoriji su a Zlatnu bilancu dobiva tvrtka Spektra Media iz Zagreba. Spektra Media d.o.o. posluje u kontinuitetu od 1985. godine do danas, a stalnim napretkom razvila se iz obrta u uspješno poduzeće koje zapošljava 190 djelatnika. Središte tvrtke nalazi se u Zagrebu, središnje skladište u Strmcu Samoborskom, a pogoni za recikliranje i obradu električnog i elektroničkog otpada nalaze se u Virovitici i Donjoj Bistri. Osnovna djelatnost tvrtke je skupljanje, oporaba i zbrinjavanje električnog i elektroničkog otpada. Od 2007. godine ova kompanija je državni koncesionar za recikliranje i oporabu takvog otpada. Inače, sekundarna djelatnost im je zastupanje, veleprodaja, servis i montaža elektroničkih uređaja. Čestitke Spektra Mediji i svim djelatnicima, a mi odmah prelazimo na devetu kategoriju danas, a to je Zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u djelatnosti pružanja smještaja te pripreme i usluživanja hrane. Evo i nominacija. Najbolje u ovoj kategoriji je Importane Resort iz Dubrovnika.
Importane Resort d.o.o. djeluje u sklopu Importane grupe u sektorima trgovine i turizma, zapošljava 400 ljudi. Tijekom ove godine proveden je proces rebrandinga hotelskog kompleksa, čime je donedavni naziv lanca Importane Hotels and Resort zamijenjen sa Royal Hotels i Resort. Hoteli su visoke kategorije, sastoje se od jednog hotela od 4 zvjezdice i 4 hotela od 5 zvjezdica, ukupno kapaciteta 410 smještajnih jedinica. Inače, ovaj resort je pozicioniran na samom kraju Dubrovačkog Lapada. Pozdravimo direktora marketinga grupe Petra Krvarića. Poštovanje i lijepi pozdrav. U ime tvrtke Importane Resort izražavam zahvalu organizatoru što je prepoznao i nagradio naš uspjeh. Vlasnik i predsjednik uprave dr. Ciril Zovko radi neodgodivog poslovnog puta u inozemstvo nije u mogućnosti dati ovu izjavu. No zadužio me da prenesem njemu važnu misao. Riječ je o čovjeku koji je ključ uspjeha u njegovoj tvrtki. Te se dr. Zovko i ovom prilikom zahvaljuje vrijednim djelatnicima Importane Resorta koji su doprinijeli izvrsnom rezultatu poslovanja. Hvala. Čestitke laureatu, mi odmah prelazimo na 10. kategoriju, to je zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u 2019. godini u djelatnosti informacije i komunikacije. Evo i nominirani. A najbolji poduzetnik u ovoj djelatnosti je Microsoft Hrvatska. Microsoft Hrvatska omogućuje digitalnu transformaciju u eri pametnog oblaka i inteligentne edge tehnologije. Microsoftova vizija je nadahnuti svaku osobu i svaku organizaciju da postignu više. Evo što o tome kaže direktorica Microsofta Hrvatska, Tatjana Skoko. Tijekom protekle godine svi mi u Microsoftu Hrvatska zajedno s našim partnerima smo radili na tome da ubrzamo digitalnu transformaciju u hrvatskim tvrtkama, organizacijama kao društvu u cjelini. Ovim putem se zahvaljujem Financijskoj agenciji što je prepoznala i nagradila naš trud i izvrsne rezultate. Ovo je naš zajednički uspjeh, pa koristim priliku da zahvalim svim zaposlenicima na predanosti i posvećenosti i čestitam im na osvojenoj nagradi. Hvala. Čestitke djelatnicima Microsofta Hrvatska. Mi smo korak po korak stigli do 11. kategorije. To je zlatna bilanca za najuspješnije poduzeće u stručnim, znanstvenim i tehničkim djelatnostima. Evo i nominacija. A zlatnu bilancu osvaja Zagreb Inspekt d.o.o. Zagreb Inspekt za kontrolu i inženjering osnovan je 1990. godine kao tvrtka orijentirana za pružanje usluga iz područja sigurnosti i zaštite zdravlja na radu te zaštite od požara. Bave se raznim vrstama zaštite okoliša i zdravlja, od zaštite od buke preko provjere opreme pod tlakom i inspekcije dizala, sve do energetskih certificiranja te ispitivanja plinskih i ventilacijskih sustava. Pogledajmo što kaže direktor tvrtke Ivan Lončarić. Zahvaljujem FINI što je još jednom prepoznala tvrtku Zagreb Inspekt d.o.o. kao najuspješniju po primijenjenim kriterijima u ovom području djelatnosti. Zahvaljujem u ime svih zaposlenika koji su to ostvarili zahvaljujući predanom radu, visokoj motiviranosti i posvećenosti cilju uz kontinuirano ulaganje energije kako u vlastiti razvoj i kompetencije, tako i razvoj cijele tvrtke. Ključ visoke motivacije za uspjehom leži u činjenici da je u vlasničkoj strukturi tvrtke čak 75% zaposlenih uključeno u suvlasništvo s jednakim udjelima te sudjeluje i u kreiranju poslovne politike i u kreiranju razvoja odnosa i pravila poslovanja uz naravno vođenje brige o racionalizaciji troškova. Dislociranim organizacijskim jedinicama od Osijeka do Dubrovnika približili smo se i fizički našim klijentima jer cilj su nam prije svega zadovoljni klijenti kojima osiguravamo kvalitetu usluge, brzinu odgovora na zahtjeve, fleksibilnost i stručnu potporu, između ostaloga kroz certificirani sustav upravljanja kvalitetom prema ISO 9001 normi i kroz rad laboratorija inspekcijskih tijela koji su akreditirani prema EN, ISO i EC normama 17025, odnosno 17020. Još jednom zahvaljujem se na dobivenom priznanju s nadom do ponovnog viđenja.
Čestitke laureatu. Čuli smo uvodno da je prošla godina bila rekordna za hrvatsko gospodarstvo. FINA je u stvari sada po prvi put uvela još 4 dodatne kategorije. To je zlatna bilanca za najuspješnijeg novog poduzetnika u 2019. Potom zlatna bilanca za najuspješnijeg dugovječnog poduzetnika koji je djelovao prošle godine. Zlatna bilanca za najvećeg poduzetnika po ukupnom prihodu. I zlatna bilanca za najuspješniju banku u 2019. Pa poslušajmo onda zajedno tko su laureati u tim novim kategorijama. Krećemo od najuspješnijeg novog poduzetnika u 2019. Evo i nominacije. A najuspješniji novi poduzetnik je MV Reconnect iz Karlovca. Studiram Vani je prepoznatljivi brend nastao unutar te tvrtke, čija je osnovna djelatnost informiranje i savjetovanje pri prijavama i upisima naših studenata na sveučilištima u Velikoj Britaniji. Tvrtka je ulaskom Hrvatske u Europsku uniju postala predstavnik za 30 britanskih sveučilišta u Hrvatskoj. Cilj je maksimalno pomoći svakom potencijalnom studentu koji se obrati za pomoć da s lakoćom napravi jedan od bitnih životnih koraka i krene na put ostvarenja snova. Evo što o tome kaže direktorica i vlasnica tvrtke Mirela Vuković. Pa za početak ja bih svakako htjela reći da je ovo stvarno bila jedno jako veliko iznenađenje, ugodno iznenađenje i da sam jako sretna što je moj mali tim nagrađen ovom fantastičnom nagradom. Za mene osobno ova nagrada je ogledalo jedne prekrasne suradnje i jednog velikog međusobnog povjerenja, prvenstveno unutar mog tima, a onda i samog tima sa našim klijentima. I iz tog razloga definitivno na početku se želim zahvaliti prvenstveno mojim studentima i njihovim roditeljima koji su stvarno ukazali veliko povjerenje našoj tvrtci da ih pratimo u jednom tako važnom koraku u njihovim životima. Također se želim zahvaliti članovima mog malog tima, prvenstveno mom životnom i poslovnom partneru, a samim time i mojoj desnoj ruci, mojoj asistentici Anji Pavlović, koja je stvarno bila tu kad god je trebalo. I na kraju svakako se želim zahvaliti organizatorima i kompletnom timu, jer su odradili fantastičan posao i organizirali ovaj event unutar ovim, u najmanju ruku, čudnim vremenima. Još jednom, hvala svima. Čestitke laureatu, a mi smo, dame i gospodo, stigli do zlatne bilance za najuspješnijeg dugovječnog poduzetnika koji je poslovao u 2019. godini. Pogledajmo koje su tvrtke nominirane. A najuspješniji dugovječni poduzetnik je Atlantic Grupa d.d. iz Zagreba. Atlantic Grupa je jedan od vodećih proizvođača hrane i pića u jugoistočnoj Europi s renomiranim brendovima koji su regionalni lideri te vodeći distributer robe široke potrošnje u regiji. Kompanija je ujedno i vlasnik vodećeg privatnog lanca ljekarni u Hrvatskoj pod brendom Farmacija. Inače, Atlantic Grupa jedan je od najdinamičnijih poslovnih sustava poznat po transparentnosti poslovnih praksi i komunikacije, za što je često bio i nagrađivan. Evo što kaže potpredsjednik Grupe za financije, nabavu i investicije Zoran Stanković. U Atlantic Grupi izuzetno smo počašćeni i ponosni na nagradu Zlatna bilanca u kategoriji najuspješniji dugovječni poduzetnik, te zahvaljujemo financijskoj agenciji na istoj. Iako riječ dugovječni možda sugerira i dulje postojanje od naših nepunih 30 godina, od čega zadnjih 13 smo listani na Zagrebačkoj burzi. U tih naših 30 godina, a pogotovo od izlaska na burzu, trudimo se poslovati maksimalno transparentno i odgovorno, kontinuirano razvijati naše brendove, ulagati u naše ljude i nove tehnologije, ali biti društveno odgovorna kompanija. Sve to je pratio kontinuirani rast i prihoda i EBITDA i brojnih drugih financijskih pokazatelja, pa možda samo kao podsjetnik da smo mi zadnju godinu prije IPO-a bili kompanija koja je generirala manje od 1.500.000.000 kuna prihoda i manje od 100.000.000 kuna EBITDA, dok smo prošlu godinu završili sa gotovo 5.500.000.000 kuna prihoda i gotovo 780.000.000 kuna EBITDA.
pri čemu je ta prošla 2019. godina bila po mnogo čemu rekordna, ne samo po prihodima i EBITDA. Ostvarili smo najvišu cijenu naše dionice povijesno, isplatili smo najvišu dividendu, ostvarili smo najnižu zaduženost još od 2010. godine, od kada smo preuzeli Droga Kolinsku i kada je ta zaduženost bila prilično visoka. Trenutna kriza prouzrokovana pandemijom koronavirusa svakako predstavlja ozbiljnu ugrozu zdravlju ljudi, ali i otežava redovno poslovanje, no mi se u takvim okolnostima dobro snalazimo, ostvarujemo solidne rezultate, ali naravno pratimo razvoj situacije i prilagođavamo se istoj. Čestitke djelatnicima Atlantika. Zlatna bilanca za najvećeg poduzetnika po ukupnom prihodu u 2019. godini je naša sljedeća kategorija. Evo koje su tvrtke nominirane. Tri su nominirana diva, a dobitnik je INA DD iz Zagreba. INA Grupa ima vodeću ulogu u naftnom poslovanju u Hrvatskoj te značajnu ulogu u regiji u istraživanju i proizvodnji nafte i plina, njihovoj preradi i distribuciji. U području istraživanja i proizvodnje nafte i plina INA danas posluje osim u Hrvatskoj i u Angoli i Egiptu. Nafta se prerađuje u rafineriji Rijeka, dok se na industrijskoj lokaciji u Sisku pripremaju strateški investicijski projekti poput proizvodnje bitumena i biorafinerije. Regionalna maloprodajna mreža sastoji se od više od 500 maloprodajnih mjesta, crpki u Hrvatskoj i susjednim zemljama, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Sloveniji. Evo izjave predsjednika uprave INA-e Šandora Fašimona. Hello to everyone. I am honored to be receiving Zlatna Bilanca Award in the category Largest Total Revenue for INA's Results in 2019. Last year was dynamic for our company. We continued with implementation of development programs throughout our businesses, but also made a final decision to invest approximately 4 billion kunas in residue upgrade project, which is part of INA Downstream 2023 New Course Program. This year, 2020, was so far challenging for all companies, including INA, and we had to adjust our operations accordingly. Despite very difficult external circumstances, we remained committed to large strategic investment projects important for the company's future. This award is a great recognition, but also a proof of INA's importance for the economy. In the future, our goal is to maintain this status and our important role in the community. Thank you. Poštovani gledatelji, došli smo i do pretposljednje nagrade koju ćemo danas dodijeliti. To je Zlatna bilanca za najuspješniju banku u 2019. Pogledajmo koje su tvrtke nominirane. Najuspješnija banka u 2019. je Privredna banka Zagreb. PBZ od svog osnutka 1966. godine značajan je čimbenik u razvoju hrvatskog gospodarstva. Tu svoju ulogu zadržala je sve do danas i kao članica Intensa San Paolo grupe, jedne od najvećih bankarskih grupa u Europi. PBZ je banka univerzalnog tipa, tehnološki visoko razvijena, nudi kompletan asortiman specijaliziranih proizvoda i usluga. Po rezultatima poslovanja PBZ je kontinuirano u samom vrhu hrvatskog bankarstva, visoko je likvidna i kapitalizirana. Banka je pokazala izuzetnu otpornost odgovarajući svim izazovima kojima je bio izložen domaći bankarski sustav posljednjih godina. Za istaknuti je da je PBZ jasan pobjednik sveobuhvatne procjene pet hrvatskih banaka koje je nedavno provela Europska središnja banka. Evo izjave predsjednika uprave PBZ-a Dinka Lucića. Želio bih se zahvaliti žiriju koji nas je prepoznao i nagradio ovom nagradom, dakle Zlatnom bilancom. I dopustite da se zahvalim prvenstveno svim našim klijentima zbog kojih stalno nastojimo biti sve bolji i također naravno svim našim zaposlenicima koji su dali svoj doprinos i u rezultatima prošle godine koja je ocijenjena zlatnom bilancom. Ali dopustite mi isto tako i da kažem mi smo možda prvi među jednakima, odnosno puno banaka u našem bankarskom sektoru je ostvarilo vrlo dobre rezultate. Općenito bih rekao da je naš bankarski sektor često nepravedno gledan sa nekakvih drugih rakursa, a zapravo kad govorimo o bilancama, struktura i kvaliteta bankarstva
u Hrvatskoj je iznimno velika i imamo se čime podičiti. Poštovani gledatelji, korak po korak stigli smo do samoga kraja. Vrijeme je da doznamo tko je najbolji među najboljima. Vrijeme je da dodijelimo zlatnu bilancu za najuspješnije poduzeće po financijskom rejtingu. Lijepi pozdrav sa Iblerovog trga, sjedište Importane grupe. Ja sam Ciril Zovko, inače izgledam ovako. Ali nakon wellness tretmara u našim hotelima, doživi se ovakav preobražaj. Šalu na stranu, dr. Ciril Zovko, vlasnik i predsjednik uprave Importane rezorta, je radi neodgodivog poslovnog puta u inozemstvo bio spriječen dati ovu izjavu, ali me zadužio zahvaliti i organizatoru i našim vrijednim djelatnicima. Velika nam je čast i velik poticaj dobiti ovu nagradu, jer zlatna bilanca je potvrda naših nastojanja i velik poticaj u smislu naših investicijskih planova u hotele u Dubrovniku i Splitu. Želim svim hrvatskim poduzetnicima sretnu i uspješnu 2021. godinu, produktivnu, sa što boljim rezultatima i što više radnih mjesta. Hvala. Kako je lijepo u Dubrovniku, kako je lijepo na moru. Čestitke naravno glavnom laureatu danas. Mi smo, poštovani gledatelji, stigli do samoga kraja, a na kraju, kako i priliči, pozdravit ću vas domaćin, predsjednik uprave FINA-e, Dražen Čović. Evo, ja se još jednom želim zahvaliti svima nominiranima, naravno nagrađenima. Želim da ova specifična poslovna godina poslovanja u korona krizi prođe što bezbolnije, te da se iduće godine nađemo sa, ako ne ovako dobrim pokazateljima poslovanja hrvatskih poduzetnika, ono sa što manje štete i odnosno što manje gubitka poslovanja u ovoj krizi. Želim svima puno sreće, poslovnog uspjeha i znanja u ovoj godini i vidimo se do godine na dodjeli 13. zlatne bilance. Baš 13. zlatne bilance? 13. A nadamo se da neće biti nesretna i da neće puno štete nanijeti našem gospodarstvu. Evo, nadamo se da neće, da će naše gospodarstvo pokazati vitalnost i otpornost na ove uvjete poslovanja u krizi. Hvala vam lijepa, poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Vidimo se do godine. Doviđenja.